Koliko nam je svima hrana u životu bitna, ne treba posebno objašnjavati. Posljednjih godina u prehrambenoj industriji sve više na važnosti dobiva i riječ samodostatnost, koju smo ozbiljnije shvatili kroz pandemiju, ali i kao posljedicu rata u Ukrajini. No, zbog brizi o proizvodnji hrane, znanstvenici se sve više brinu i oko nus proizvoda koji nastaju u prehrambenoj industriji. To su tvari koje su osjetljive na promjene, budući da sadrže dosta vode, sadrže nutrijente, znači kvari se, predstavljaju problem za okoliš, a može ih se riješiti na puno bolji način, znači mogu postati kvalitetne i visoko vrijedne sirovine za neke druge prehrambene proizvode, za druge branše, druge industrije, farmaceutsku i druge industrije. Kao dokaz na ovome skupu će biti iznesen primjer suradnje koja je nastala između Osječkog prehrambeno-tehnološkog fakulteta i najveće hrvatske prehrambene tvornice. Kao što znate, u ajvaru je glavni sastojak paprika, patlidžan i još neki, dakle, začini, ulje i tako dalje. Međutim, od paprike samo iskorištavate meso, odnosno onaj filet. Ostalo je sve otpad. Dakle, to je i sjemenka i sjemena loža i stabljika, i mi smo dokazali našim projektom da zapravo sjemenka može biti odličan novi izvor za čitavu paletu novih proizvoda. Tako smo napravili hladno prešeno ulje sjemenki paprike, koje je jedinstveno za sada na našem tržištu. Uz to napravili su i dizajn tehnologije za izdvajanje tih proizvoda, te su nakon toga iz otpadnih tokova tvornice promatrali potencijal za bioplin. Upravo ovakvo razmišljanje je korištenje znanstvenih otkrića, ono što veseli organizatore skupa. Jedna od većih značenja skupa je i suradnja akademske zajednice s gospodarstvom, a spomenuo bi i knjigu koju ćemo danas promovirati na skupu, koja nosi naslov Neke mogućnosti iskorištenja nus proizvoda prehrambene industrije, koja je četvrta knjiga u nizu. Prikupili smo ukupno oko 1500 strana tekstova, znači znanstvenika iz Hrvatske i okolnih zemalja koji govore o navedenoj problematici i može biti putokaz onima koji žele na neki način riješiti svoje nus proizvode i poticaj za daljnja istraživanja itd. Znanstvenicima je bitno da njihova otkrića ne ostaju mrtvo slovo na papiru. Ja mislim da je dosta mogućnosti, znači ideja. Znanstvenici rade svoja istraživanja i evo na jedan način besplatno nude ideje i pomoć. Koliko je ovo područje bitno govori podatak da se spominje u rezoluciji Europskog parlamenta o novom akcijskom planu za kružno gospodarstvo. Upravo je to bio poticaj PTF-u s Fakultetom za odgojne i obrazovne znanosti da pokrene osnivanje novog studija Održivo i kružno biogospodarstvo. Ne postoji u Hrvatskoj jedan ovakav studij i to je naša, dakle, nit vodilja bila da to napravimo. Radi se o studiju koji ima, znači, tri temeljna predmeta i temeljem određenog afiniteta polaznici mogu izabrati jedan od 24 izborna kolegija. Dakle, studij može upisati svaka osoba koja je završila diplomski studij iz bilo kojeg područja znanosti, znači i društvene, i tehničke, biotehničke, prirodne znanosti, obzirom da se radi o interdisciplinarnom području. Nama je cilj, dakle, educirati ljude koji će znati kako povući ova sredstva, koji će znati kako educirati ljude, znači učenike naše. Na ovome skupu kroz interdisciplinaran pristup govorili su prehrambeni tehnolozi, agronomi, nutricionisti, kemijski tehnolozi te biotehnolozi iz Hrvatske, ali i Španjolske, Norveške, Bosne i Hercegovine, Srbije.